Svaki početak je težak, ali svaki početak je isti. Odlučiš se da napraviš prvi korak i da misliš na sljedeći. Kad imaš nekoga da te povede, kao što su njega nekada vodili, svaki sljedeći korak je mnogo lakši. Svi smo kao jedan. 120 godina dobro, kao prvog dana. Ja sam uvijek za Zaječarsko.